Sada bismo nešto rekli o statističkim testovima. Statistički testovi se provode općenito na nekom velikom skupu nekih objekata, možda ljudi, općenito nekih statističkih obilježja. E sad, želimo za neko statističko obilježje ustanoviti koliko je prisutno unutar nekog skupa. Skup nad kojim želimo promotriti, odnosno proučavati to statističko obilježje, dakle skup svih elemenata, se zove populacija. Naprimjer, možemo za neku veliku grupu ljudi ustanoviti prosječnu njihovu visinu po godinama starosti. Populacija također može biti serija nekog proizvoda, neke robe i želimo donijeti zaključak, dakle da želimo saznati da li je ta serija proizvedena tako da zadovoljava neke karakteristike ili ima puno odstupanja od onoga što je poželjno. Naprimjer, dimenzije nekih proizvoda moraju biti točno unutar nekih granica, a može se dogoditi prilikom nekih grešaka za vrijeme izrade tih proizvoda, da su dobiveni proizvodi drugačijih dimenzija nego što je potrebno. I onda se želi ustanoviti koliko takvih proizvoda u cijeloj seriji ima, da li ih ima, koliko ih ima i eventualno kakva su odstupanja, da li su prihvatljiva ili su prevelika pa bi se roba smatrala škartom. Populacija također može biti i činiti ljude u odnosu na neko njihovo mišljenje. Dakle, tipična situacija je glasanje na izborima. Dakle, daje se glas ovom ili onom kandidatu ili ovoj ili onoj stranci i zato se provode izbori na cijeloj populaciji, na svim, dakle, svi građani koji imaju pravo glasa smiju glasati i oni čine populaciju. I sad, ovaj zadnji primjer je relativno netipičan jer se glasanje provodi tako da svi članovi populacije, dakle svi članovi skupa ljudi koji imaju pravo glasanja, mogu doći glasati i njihov glas se onda uzima u obzir. Ono što je ipak uobičajenije kod statističkih testova je da ne provjeravamo sve elemente populacije. Naprimjer, u nekim situacijama je to ili vremenski previše zahtjevno, ili je preskupo, ili dovodi do uništavanja onoga što se testira. Naprimjer, ako testiramo neku seriju nekih, recimo, eksplozivnih naprava, jedan od načina da se ustanovi da li je taj eksploziv dobro napravljen ili ne, je da ga se aktivira, odnosno uništi. I sad, naravno, nema smisla tako provjeravati cijelu seriju tog proizvoda, tih eksploziva, jer ćemo ih onda sve uništiti, pa od te serije onda nemamo nikakve koristi. U tom slučaju se uzima jedan mali dio populacije, odnosno jedan mali dio robe koja je proizvedena, koja predstavlja reprezentativan izbor cijele populacije. To znači da su u tom izabranom dijelu, koji se naziva uzorak, dakle njihovi elementi su izabrani slučajno, i to tako da vjerno predstavljaju cijelu populaciju. Kod primjera sa eksplozivima, dakle, uzme se jedan manji broj eksploziva iz cijele serije i aktivira se. I na osnovu toga koji rezultat dobijemo na tom uzorku, donosimo zaključak da li taj rezultat vrijedi ili ne vrijedi za cijelu populaciju. Kod primjera sa izborima,
se najčešće žele saznati koliko toliko točni rezultati glasanja cijele populacije. I onda se provjerava, onda se to obično provjerava na jednom manjem broju glasača i to se onda obično zove izlazna anketa ili nešto slično. Uglavnom, provjeravaju, odnosno saznaju se glasovi jednog manjeg broja glasača i rezultat tih glasova na jednom manjem broju glasača se uzima u obzir kao da predstavlja mišljenje, odnosno rezultate glasanja cijele populacije. To naravno ne mora biti uvijek točno, rezultat dobiven na uzorku ne mora biti uvijek identičan kao rezultat dobiven na populaciji, dapače rijetko kada će i biti. I zato postoji posebni postupci kako izabrati uzorak tako da reprezentativno predstavlja cijelu populaciju i to nije baš najjednostavniji zadatak. Uglavnom, da malo skratim priču, većina statističkih testova se sastoji iz toga da mi želimo testirati ili provjeriti statističko obilježje elemenata jednog velikog skupa kojeg zovemo populacija, tako što direktno provjeravamo te podatke na jednom njegovom manjem podskupu kojeg nazivamo uzorak. Rezultat kojeg dobijemo iz elemenata uzorka, onda ukoliko budu zadovoljeni neki uvjeti, smatramo da dobro predstavlja istu pripadajući podatak koji vrijedi za cijelu populaciju. Biranje uzorka je posebna priča za sebe i s tim se nećemo baviti, nego ćemo naprosto vidjeti kako provesti neke statističke testove. Kod statističkih testova uvijek imamo hipotezu koju provjeravamo tim testom. Dakle, ako gledamo neku robu, onda možemo provjeriti da li su dimenzije ili da li je neka dimenzija tog proizvoda unutar dozvoljenih granica ili ne. Pa bi hipoteza koju provjeravamo bila da je ta dimenzija unutar dozvoljenih granica. Ta hipoteza koju provjeravamo, ili recimo na primjer kod onog primjera sa eksplozivom, dakle, hipoteza može biti da je postotak škarta među tom robom, eksplozivima, manje od nekog postotka. Ta hipoteza koju provjeravamo se obično zove nul hipoteza. I označavamo je sa H0. Kad god imamo nul hipotezu, imamo i alternativnu hipotezu koja najčešće bude negacija nul hipoteze. I označavat ćemo je sa H1. Dakle, H0 će nam glasiti, dakle, da je jedna dimenzija nekog proizvoda je recimo 32 mm uz neko dozvoljeno odstupanje, dok će H1 glasiti da je ta dimenzija različita od 32 mm. Sad, provedeni postupak statističkog testa za rezultat daje ili prihvaćanje nul hipoteze, dakle H0 može biti prihvaćena, ili H0 može biti odbačena. U tom slučaju, što je ekvivalentno, onda u biti prihvaćamo alternativnu hipotezu. Dakle, H1 može biti odbačena.
U stvarnosti se može dogoditi, naravno, da je H0 istinita ili H0 lažna. I kombinacije situacija koje se može dogoditi su onda dane sa ovom jednom malom tabelom. Dakle, H0, odnosno nul hipoteza, može biti istinita i statistički test prihvaća H0. Pa je to situacija koja nam odgovara. Druga situacija koja nam odgovara je da je nul hipoteza lažna i da je onda statistički test prihvaća. Odbacuje. Ovdje sam krivo napisao H1, to mora biti H0. Dakle, ako je H0 lažna i test je odbacuje, to je onda ista situacija koja je prihvatljiva. One nezgodne situacije koje se mogu dogoditi je da je nul hipoteza istinita, a test ju odbacuje. Tada test radi grešku prve vrste. I druga situacija je kada je nul hipoteza lažna, a test je prihvati. Tada kažemo da je testom napravljena greška druge vrste. Kod svih statističkih testova se pokazuje da ne možete kontrolirati istovremeno pojavljivanje i jedne i druge greške. Pojednostavljeno, ako možete dobro kontrolirati grešku prve vrste, onda greška druge vrste može biti jako velika. Znači, što to znači jako velika? I što to znači kontroliranje greške? To znači da možemo zadati jedan parametar, nazovimo ga recimo alfa. To je jedan broj koji predstavlja vjerojatnost da će se dogoditi greška prve vrste. Taj parametar se zove razina značajnosti. I on je vjerojatnost da ćemo primjenom testa napraviti grešku prve vrste. Naravno, želja nam je da ta vjerojatnost bude što manja. No, problem je da što više smanjimo razinu značajnosti alfa, dakle, vjerojatnost da ćemo počiniti grešku prve vrste, pokazuje se da povećavamo vjerojatnost da napravimo grešku druge vrste. Pa zbog toga je potrebno pažljivo izabrati taj parametar alfa i imati u vidu da se ne može izbjeći događanje greške druge vrste. S obzirom da alfa ne može biti nula, to onda dakle u tom slučaju ne možemo primijeniti test jer ne možemo staviti vjerojatnost nulu. Dakle, da pojednostavim, ako bismo i stavili da je alfa nula, ovdje ćemo grešku, za dobivanje greške druge vrste dobiti praktički da je pripadajuća vjerojatnost 1. Dakle, moramo napraviti neki balans između vjerojatnosti dobivanja greške prve vrste i greške druge vrste, a to onda se obično empirijskim putem nekako određuje kolika je onda razina značajnosti prihvatljiva za provođenje pojedinog testova. Ta veza između ovih dviju grešaka, odnosno vjerojatnosti da se dogodi jedna i druga, se može nekako intuitivno opisati situacijom gdje vi u jednoj grupi ljudi imate jednog lopova. I sad policiji je stalo da uhvati lopova. Dakle, pretpostavka je da je to jedino do čega je policiji stalo. Sad, da ulovimo sigurno lopova, to možemo postići jedino tako da uhapsimo sve ljude iz te grupe.
bili oni lopovi ili ne. Dakle, ponavljam, jedan lopov i puno još nevinih ljudi u toj grupi. Dakle, ako je jedino što želimo postići to da uhapsimo lopova, onda moramo uhapsiti sve ljude. Druga želja je naravno želja svih drugih da se ne uhapse nevini ljudi. Naravno, to je isto i želja i policije, ali da recimo pojednostavimo situaciju, možemo to i ovako opisati. Dakle, s druge strane, nasuprot, ajmo reći, željama policije, stoje želje svih ostalih da se ne ulove, da se ne kazne, da se ne uhapse nevini ljudi. To bi značilo da smo svakako morali uhapsiti samo lopova. E sad, vjerojatnost da uhapsimo lopova se povećava sa brojem ljudi koje ćemo uhapsiti. Pa sad, ako dozvolimo sebi situaciju da uhapsimo recimo petero ljudi, onda je vjerojatno da smo uhapsili među njima i lopova pet puta veća nego ako hapsimo samo jednog čovjeka na slučajan način. Sad treba onda napraviti nekakav balans između broja ljudi koji će biti uhapšeno, dakle između želja jedne strane da sigurno uhvatimo i uhapsimo lopova i želja svih ostalih da ne uhapsimo i ljude koji nisu lopovi, odnosno želimo da takvih ljudi bude što manje. Naravno, idealna situacija da uhapsimo samo jednog čovjeka i da je taj čovjek upravo baš lopov, je u ovoj situaciji, u ovoj situaciji odgovara tome da je vjerojatnost da ćemo ga uhapsiti jako mala. S druge strane, vjerojatno je da ćemo sigurno uhapsiti lopova vodi do druge neželjene situacije, a to je da moramo uhapsiti sve ljude, pri čemu smo naravno uhapsili pritom jako, jako puno nevinih ljudi. A sad, te nekakve suprotstavljene, i to jako suprotstavljene situacije, su prisutne, dakle, ovdje kod određivanja ovog parametra, dakle, razine značajnosti, koja je vjerojatnost pravljenja greške prve vrste, odnosno događanja greške prve vrste. Dakle, ako je taj broj nula, onda će greška druge vrste biti gotovo sigurno počinjena. Dakle, a ako je taj alfa, dakle ta razina značajnosti relativno velika, povećavamo mogućnost događanja greške prve vrste, ali smanjujemo mogućnost događanja greške druge vrste. Pa sad u ovim primjerima, odnosno u testovima koje ćemo mi raditi, se obično uzima da je ta razina značajnosti neki broj tipa 0,01, 0,05 ili tu negdje. Pa idemo sada vidjeti koje testove ćemo raditi. Dakle, radit ćemo dva testa. Prvi test koji ćemo raditi je testiranje hipoteze o očekivanju uz poznatu varijancu. I drugi test će biti Hi kvadrat test. Ovdje kod testiranja hipoteze o očekivanju se misli na očekivanju normalno distribuirane varijable. Dakle, tu bi još trebalo napisati taj detalj. I taj test je pogodan za provjeru, recimo, da li je roba u nekoj seriji, dakle, da li je proizvedena prema zadanim karakteristikama. Pa idemo sad vidjeti kako stoji situacija sa ovim prvim testom. Pogledajmo sada o čemu je riječ kod testiranja hipoteze o očekivanju normalno distribuirane varijable uz poznatu varijancu. Pa sad, prije nego nastavim dalje,
Moram dodatno naglasiti da moramo biti sigurni kad provodimo ovaj test, da testiramo nešto što predstavlja vrijednosti normalno distribuirane varijable. Jer ako to nije slučaj, onda test nije primjenjiv. Dakle, situacija je onako kako sam malo prije opisao. Dakle, imamo skup kojeg nazivamo populacija. Recimo da je to serija neke proizvedene robe. I iz nje, dakle iz te serije, izvučemo jedan uzorak. Pretpostavlja se da je taj uzorak reprezentativan. Biranje uzorka ćemo preskočiti, dakle to nije predmet ovog predmeta. I to znači da mi imamo elemente ovog manjeg skupa. Ti elementi su neki brojevi. Recimo dimenzija, neka dimenzija proizvedene robe. Ta vrijednost gotovo nikad neće biti uvijek isti broj, jer se zbog razno raznih razloga uvijek dogodi da dolazi do odstupanja. Naprimjer, kada izrađujete neki predmet od metala, onda nije svejedno koja je pritom prisutna temperatura. Naime, sa povećanjem temperature metali se šire i jedan metar metala pojednostavljeno na temperaturi od 0 stupnjeva nije i ista količina metala kao i jedan metar metala na 300 stupnjeva Celzija, na primjer. A razlike su već prisutne i kod recimo i sobnih temperatura. Dakle, čim se temperatura promijeni za nekoliko ili za par deset ili za desetak stupnjeva, dolazi do primjetljivih povećanja u odnosno izmjena u dimenzijama predmeta od metala. Pa zbog toga čim vi mjerite neka mjerenja, naravno da onda ovisi da o temperaturi ovisi koji rezultat ćete dobiti. Zbog toga takva mjerenja se moraju provoditi u strogo kontroliranim uvjetima i čak i tada možete dobiti situaciju da predmet kojeg mjerite nećete uvijek izmjeriti, dobiti isti rezultat, čak i ako mjerite isti predmet istim spravama. Dakle, u svakom slučaju što god radili, velike su šanse da ćete prilikom mjerenja dimenzija nekog proizvoda iz neke proizvedene serije za koju se pretpostavlja da su svi proizvedeni predmeti zapravo identični, nije uopće čudno da ćete dobiti različite rezultate koji se mogu malo razlikovati od zadanog, ali ipak izmjerivo. Dakle, ta male izmjene mogu biti izmjerive, a ako su razlike od izmjerenog i onog što se očekiva prevelike, onda to dovodi do toga da je predmet se proglasi, odnosno roba se proglasi škartom. Dakle, u seriji želimo ustanoviti, u seriji nekog proizvoda želimo ustanoviti koliko je kvalitetno svaki primjerak te serije proizveden. Provjera na cijeloj seriji je najčešće neizvediva zbog raznih razloga, ili vremenskih, ili novčanih, ili nekih sličnih. I zato se uzima jedan manji uzorak iz te cijele serije. Dakle, slučajno se izaberu predmeti, dakle robe iz cijele serije i provede se postupak mjerenja na njima. Dobit ćete neki niz brojeva, dakle x1, x2 do xn, koji predstavljaju rezultate mjerenja. Ono što se želi provjeriti je da li su ti rezultati mjerenja dovoljno blizu, odnosno da li oni
ne odstupaju ili odstupanju jako malo od neke zadane vrijednosti, ajmo je nazvati mi nula. Dakle, to je očekivana, mogli bismo reći očekivana vrijednost te dimenzije. X-evi su izmjerene vrijednosti te dimenzije na n komada robe. Ti brojevi predstavljaju vrijednost slučajne varijable za koju pretpostavljamo da je normalno distribuirana. U tom slučaju, ako je sve onako kako bismo mi htjeli, onda su te vrijednosti okupljene oko očekivane i nalaze se, recimo, tu negdje. Prilikom proizvodnje svake takve robe obično se daje vrijednost koja je očekivana za pojedinu dimenziju i dozvoljeno odstupanje. Ako su sve ove vrijednosti unutar granica dozvoljenog odstupanja, onda to znači da je cijela, to znači praktički da je cijela serija te robe proizvedena kako treba, odnosno nema škarta. Međutim, ako se dogodi da ima nekih vrijednosti koje jako odstupaju od očekivane, onda je za očekivati da možda to vrijedi i za cijelu populaciju, a ne samo za uzorak. Ukoliko se to dobije kao rezultat testa, onda to obično može voditi ka tome da se cijela serija odbaci zbog toga što ima previše škarta. Odnosno, ako velika odstupanja se pokažu da nisu bitna s obzirom na očekivanu vrijednost, onda se cijela serija ipak prihvaća. E sad, to da li ta velika odstupanja, da li su bitna ili ne, to je ono što želimo postići, dakle, sa statističkim testiranjem, ovim ovdje. E sad, tu kod ovog testa su moguće nekako tri različite situacije, pa idemo to skicirati. Situacijom na brojnom pravcu. Dakle, imamo zadanu očekivanu vrijednost. Nul hipoteza, odnosno H0, će nam glasiti da je očekivanje, odnosno očekivana vrijednost, recimo dimenzije za neku robu, točno jednaka mi nula. Prilikom mjerenja ćemo dobivati odstupanja, kao što sam i rekao, i ta odstupanja mogu biti minimalna, zanemariva ili bitna i značajna, što bi značilo da nul hipoteza ne vrijedi. Sa testom pokušavamo ustanoviti da li su odstupanja bitna ili ne. Pa sad, one tri situacije koje mogu nastati ovise o tome kako su izmjerene vrijednosti x1, x2 i tako dalje do xn raspoređene oko mi nula na brojnom pravcu. Pa jedna situacija koja se može dogoditi je da su sve vrijednosti manje od mi nula. U tom slučaju provodimo lijevi test. Zatim se može dogoditi da su sve vrijednosti koje su izmjerene raspoređene na brojnom pravcu desno od očekivane vrijednosti. U tom slučaju provodimo desni test. I treća mogućnost je da očekivane, odnosno da izmjerene vrijednosti se nalaze s obje strane očekivane na brojnom pravcu. I u tom slučaju provodimo obostrani test. U sva tri slučaja
je nul hipoteza ista. Dakle, da je očekivanje jednako ovom zadanom. Međutim, ono što se razlikuje je alternativna hipoteza, dakle H1. Dakle, pogledajmo sad kod lijevog testa. Ako su sve izmjerene vrijednosti manje od -0, a testiramo da li vrijedi da je mi jednako -0, onda u slučaju da H0 nije istina, onda jedino što se može dogoditi je da je očekivana, da je vrijednost koja je stvarna manja od -0. Dakle, nalazi se negdje među, uvjetno rečeno, među ovim izmjerenim vrijednostima. Dakle, očito je da izmjerene vrijednosti nekako u sebi, unutar sebe, moraju sadržavati očekivanje, dakle, za cijelu populaciju. Dakle, vrlo je malo vjerojatno, ako je sve provedeno kako treba, da su sve izmjerene vrijednosti manje od očekivane, one na koju se testira, a da je prava vrijednost veća od -0. Dakle, neću reći da je to nemoguće, nego samo da je to jako malo vjerojatno. Pa kod lijevog testa, alternativna hipoteza, H1, glasi da je mi, dakle, stvarna vrijednost manja od -0. Dakle, to bi bila kao prosječna vrijednost cijele populacije. Ona bi se trebala nalaziti unutar granica izmjerenih vrijednosti iz uzorka, ako je uzorak dovoljno reprezentativan, i onda je to jedina mogućnost koja se može dogoditi ako ne vrijedi nul hipoteza. Slično je kao i kod desnog testa. Ako mi nije jednako -0, a sve prisutne izmjerene vrijednosti su od -0 veće, onda je alternativna hipoteza naprosto ta da je mi veće od -0. Kod obostranog testa ne možemo ništa konkretnije zaključiti. Naime, ako mi nije jednako -0, onda može samo biti različito od -0. Ne možemo ustanoviti niti pretpostaviti da li je manje ili veće. Dakle, tu je alternativna hipoteza prava negacija nul hipoteze. Dakle, mi je različito od -0. Da počnemo provoditi testiranje, dakle, uz ove podatke, mi još moramo znati varijancu. Dakle, u principu za cijelu populaciju bi morala biti poznata varijanca, što obično nije problematični podatak. Naime, ako vi imate neki stroj koji proizvodi neku robu, ne znate da li neku dimenziju, da li je dimenzija na nekoj robi, na toj robi koju taj stroj proizvodi, da li je napravljena kako treba ili ne. To ne možete znati unaprijed, ali na osnovu podataka koju imate možete izračunati varijancu, jer imate sve potrebne podatke, dakle sve izmjerene vrijednosti, sve vrijednosti možete izmjeriti. Varijanca se ne mijenja sa promjenom očekivanja. Dakle, to je, ako se možda sjećate slike, koju sam u jednom momentu nacrtao, dakle, to je graf funkcije gustoće vjerojatnosti za normalno distribuiranu slučajnu varijablu. Dakle, ako vi imate u nekom slučaju da je očekivanje nula i onda promijenite očekivanje, onda će se graf samo pomaknuti lijevo ili desno tako da maksimum bude točno iznad očekivanja. Dakle, mi veći od nula ćete dobiti istu sliku, samo pomaknutu. To znači da će podatak koji nam određuje standard varijancu, odnosno standardnu devijaciju, ostati isti. To je ovako malo pojednostavljeno rečeno. Dakle, ako stroj proizvodi neki proizvod
kako treba, ili ako proizvodi promijenjenu neku dimenziju, to jest krivo, i jednom i u drugom slučaju će biti poznata varijanca. Makar mi očekivanje ne bismo mogli znati. Dakle, moramo znati uz ovo pretpostavljeno očekivanje, moramo znati standardnu devijaciju, odnosno varijancu. Pa mi zapravo baratamo sa slučajnom varijablom koja ima normalnu distribuciju, nepoznato očekivanje i poznatu varijancu. Neke vrijednosti te slučajne varijable imamo na raspolaganju, to su dobiveni su iz uzorka i želimo dobiti iz toga podatke o tome da li zaključci dobiveni od uzorka vrijede za cijelu populaciju. Uz ove podatke trebamo još jedan podatak koji se zove razina značajnosti, kojeg smo objasnili negdje prije. Dakle, to je jedan broj alfa koji predstavlja vjerojatnost da ćemo počiniti grešku prve vrste. Dakle, u principu to je neki broj blizak nuli, dakle, ili 0,01 ili 0,05 ili negdje, ili tu negdje. Zatim računamo aritmetičku sredinu ovih zadanih brojeva. Dakle, x1 plus x2 plus i tako dalje, plus xn kroz n. I nakon toga računamo vrijednost testa. Dakle, vrijednost testa, ajmo to nazvati ovako, će biti broj x potez minus mi nula kroz sigma. Dakle, ovaj izraz vam će vjerojatno poznat po svom obliku. Dakle, to je neka vrsta standardizacije. Dakle, s obzirom da radimo sa proizvoljnom normalnom distribucijom, mi bismo se htjeli ipak nekako prebaciti na standardnu normalnu distribuciju, što nekako radimo sa ovim razlomkom. Ali to nije sve. Dakle, tu dolazi u igru još jedan faktor, a to je drugi korijen od n, koji nekako, ne bih sad ulazio u tehničke detalje, ali pojednostavljeno rečeno, taj faktor vodi brigu o tome da dobivamo točnije rezultate ako je broj provedenih mjerenja veći, odnosno ako je uzorak veći. Dakle, to je sad vrijednost testa. Nakon što izračunamo sve ove podatke, tu vrijednost testa provjeravamo, odnosno uspoređujemo sa kritičnom vrijednosti. Znači, što bi to bilo? Pogledajmo prvo na slici o čemu se to radi kod, na primjer, lijevog testa. Dakle, baratamo sa normaliziranom vrijednosti, odnosno sa standardiziranom vrijednosti, pa onda ćemo raditi sa standardnom normalnom distribucijom. Pa pripadajući graf onda izgleda nekako ovako. Ova standardizacija, dakle ovaj dio koji odgovara ovom razlomku, zapravo se može shvatiti tako da ovaj mi nula koji je očekivana vrijednost, dakle tu vrijednost prebacuje u nulu. Pa provjera da li su zadane vrijednosti bliske mi nula se onda ekvivalentno prebacuje u provjeru da li su ove vrijednosti iz ovog razlomka bliske nuli. Sad, ta vrijednost testa, naravno koja se dodatno množi sa korijenom iz n, ta vrijednost testa je sad neki broj. Taj broj nekako igra ulogu izmjerene vrijednosti za elemente uzorka. Zanemarimo sad ovaj korijen iz n, dakle taj korijen iz n, da nekako ne kompliciramo s njim. Dakle, taj broj
je sad tu negdje na x osi i budući da su sve vrijednosti manje od mi nula, onda će vrijednost testa biti manja od nule. Dakle, ovdje je sada taj broj. Ono što želimo provjeriti je da li je ta vrijednost testa dovoljno blizu nuli, da se ta razlika može zanemariti, ili je ta vrijednost predaleko od nule, od očekivane vrijednosti nakon standardizacije, i u tom slučaju nul hipotezu onda odbacujemo. Dakle, dvije su onda moguće situacije. Vrijednost testa je dovoljno blizu nuli da prihvatimo nul hipotezu koja kaže da je stvarna vrijednost, odnosno stvarna očekivana vrijednost je jednaka pretpostavljenoj danoj očekivanoj vrijednosti, a sva odstupanja od nje su onda slučajna i prihvatljiva. Ako je ta vrijednost testa udaljenija od nule, odnosno razlika je veća nego što bi bilo prihvatljivo, onda ćemo reći da su te razlike od stvarnog, od očekivanog neprihvatljive, dakle izmjerene vrijednosti od očekivane vrijednosti koja je mi nula, i tada ćemo odbiti nul hipotezu i prihvatiti alternativnu hipotezu. E sad, koja je to vrijednost na x osi koja će nam reći što je dovoljno malo, a što je dovoljno veliko? Dakle, to je jedna kritična vrijednost, nazovimo je C, za koju vrijedi ako je vrijednost testa na ovoj slici sada veća od C, ili preciznije po apsolutnoj vrijednosti je manja od C, onda nul hipotezu prihvaćamo, kao što je na ovoj slici. A ako je vrijednost testa manja od C, odnosno po apsolutnoj vrijednosti veća, onda ne prihvaćamo nul hipotezu i prihvaćamo alternativnu hipotezu. Dakle, ovdje H0 prihvaćamo, a ovdje H0 ne prihvaćamo, odnosno odbacujemo. To jest H1 prihvaćamo. Međutim, čak i kad to sad ustanovimo, dakle, to nije cijela priča, jer kod svih testova, odnosno ni kod jednog testa statističkog nemamo apsolutne zaključke, nego su svi oni relativni s obzirom na ovaj alfa. Dakle, koji god zaključak mi dobili, on je uvijek relativan s obzirom na ovu vjerojatnost, pa onda uvijek moramo zapisati da H0 prihvaćamo ili H0 odbacujemo s razinom značajnosti alfa. Dakle, i jedno i drugo. Granična vrijednost je taj C koji nam u biti ovisi o alfa. I ako vrijednost testa, recimo kod lijevog testa, bude manja od C, onda ćemo H0 odbiti, odnosno H1 prihvatiti. I ili, odnosno drugačije, ako je vrijednost testa veća od C, a po apsolutnoj vrijednosti manje, onda H0 prihvaćamo. Sad se postavlja pitanje čemu je jednaka ta kritična vrijednost. Dakle, ta kritična vrijednost se razlikuje s obzirom na to koji test radimo. Kako ćemo odrediti C, to ćemo vidjeti malo kasnije, to trebamo koristiti onu tabelu sa vrijednostima, funkcije distribucije normalne razdiobe. Dakle, prvo za lijevi test. To smo sad vidjeli, pa idem samo sad ponoviti tu sliku. Dakle, tu imamo kritičnu vrijednost i tu imamo vrijednost testa
Pa ako je vrijednost testa upada na ovo područje lijevo, odnosno manje od kritične vrijednosti, onda ne prihvaćamo H0, to jest prihvaćamo H1. A ovdje, ako je vrijednost testa veća od C, onda prihvaćamo H0. Slična slika, samo ogledalno simetrična, je za desni test. Dakle, ako je tu C, kritična vrijednost, i ako dobijemo nešto što je veće od C, onda ne prihvaćamo H0, a inače, ako je ta vrijednost strogo manja od C, onda prihvaćamo H0. Kod obostranog testa je situacija malo drugačija. Imamo dvije kritične vrijednosti zapravo, koje su simetrične s obzirom na ishodište. Dakle, tu će biti C i tu je onda minus C. I područje koje je kritično, to je gdje ne prihvaćamo nul hipotezu, je dakle područje veće od C i manje od minus C. Dakle, na tom dijelu, ako se vrijednost testa pojavi na tom dijelu, onda prihvaćamo alternativnu hipotezu, odnosno ne prihvaćamo nul hipotezu, a H0 prihvaćamo ako se vrijednost testa nalazi između C i minus C. Dakle, kod lijevog testa H0 prihvaćamo ako vrijedi da je vrijednost testa veća od kritične vrijednosti. Kod desnog testa H0 prihvaćamo ako vrijedi da je vrijednost testa manja od kritične, a u obostranom testu H0 prihvaćamo ako vrijedi da je vrijednost testa manja od C i veća od minus C. Sve ove tri situacije uz malu pažnju se mogu zapisati sa jednim izrazom, a to je da je apsolutna vrijednost vrijednosti testa manja od kritične. Ono što treba paziti, iako je to praktički osigurano, iako je to osigurano sa zadanim podacima, odnosno sa situacijom u kojoj se nalazimo, kod lijevog testa vrijednost testa mora biti negativna. Kod desnog testa vrijednost testa mora biti pozitivna i nalaziti se desno od nule na x-osi. Dok kod obostranog testa ta vrijednost testa može biti i negativna i pozitivna. Dakle, to je jedina ograda o kojoj treba voditi računa ako se koristi ova formula. Dakle, a H0 se prihvaća uz ove uvjete ako test da te rezultate, pri čemu naravno uvijek treba dodati onu relativizaciju te tvrdnje, dakle uz razinu značajnosti alfa. Dakle, H0 prihvaćena uz razinu značajnosti na značajnosti alfa uz razinu značajnosti alfa uz razinu značajnosti
alfa. Dakle, nikad kod statističkih testova ne možete biti apsolutno sigurni, nego uvijek i morate imati neku ogradu koja vam kaže kolika je vjerojatnost da ste zapravo rekli nešto što nije istina. Dakle, da ste dobili krivi rezultat. Sada nam još samo preostaje zapravo da vidimo kako se izračunavaju kritične vrijednosti i koje su one za svaki pojedini slučaj. S obzirom na razinu značajnosti alfa i s obzirom na vrstu testa koji provodimo, kritična vrijednost može biti ili broj kojeg ćemo značiti sa z alfa, ili broj kojeg ćemo značiti sa z1 minus alfa, ili z alfa pol, ili z1 minus alfa pol. Ti brojevi se dobivaju iz tabele koje su nam bile potrebne već jednom do sada, dakle na kojoj su navedene vrijednosti funkcije distribucije normalno distribuirane varijable. I sve one zapravo zahtijevaju da se izračuna z sa nekim indeksom. Pa recimo da je taj indeks za početak neki malen broj blizak nuli, kao što razina značajnosti jeste. Dakle, pretpostavit ćemo da je to neki ovakav broj. Z alfa predstavlja nešto što se lagano može vidjeti na slici. Dakle, alfa je vjerojatnost. Na ovoj slici gdje je predstavljen graf funkcije gustoće normalno distribuirane varijable, znamo da je da se vjerojatnosti dobivaju kao neke površine ispod grafa te funkcije. Ako sad uzmemo neki broj, recimo na x osi, i pogledamo, recimo da je to broj malo b, pogledamo vjerojatnost da je vrijednost slučajne varijable x manja ili jednaka b. I sjetimo se da je to integral od minus beskonačno do b, f od t dt. Ta vjerojatnost, odnosno ovaj integral je pripadajuća površina, dakle lijevo od b i ispod grafa funkcije gustoće vjerojatnosti. Dakle, lijevo od b pa do beskonačnosti. Sad recimo da je ta površina zadana i da se zove alfa. Dakle, ovaj alfa je neka površina. Nas zanima koliki je b za taj alfa. Dakle, b je upitnik za zadani alfa. Dakle, ono što mi zapravo imamo je poznata vjerojatnost, a nepoznat ovaj parametar b. Taj b ćemo zvati z alfa. Dakle, z alfa je broj sa svojstvom da je vjerojatnost da slučajna varijabla x manja ili jednaka z alfa jednaka baš alfa. E sad, s obzirom da sam već tu rekao da je alfa približno jednak nuli, onda ova slika baš ne odgovara toj stvarnosti previše, nego bi to onda bila ovakva slika. Dakle, za maleni alfa i malo ljepše nacrtanu sliku.
bi stvar onda izgledala ovako. Dakle, alfa je neki maleni broj, dakle, površina mora biti malena, pa je ta površina recimo do ovdje. Ta površina je alfa i traženi broj je ovaj ovdje. Znači, mi imamo alfa i trebamo taj alfa naći u onoj tabeli koju sam već spomenuo. I preko tog nađenog alfa trebamo odrediti z alfa. To nam znači zapravo sljedeće. Za razliku od situacije koje smo imali negdje prošli u nekom prošlom predavanju, gdje smo za zadani broj koji se nalazio, koji smo rastavili, recimo, na dva dijela, za broj 2,37, smo pripadajuću površinu našli u presjeku pripadajućih stupca i retka. Ovdje ćemo imati obrnutu situaciju. Biće zadan broj, dakle alfa, kojeg trebamo naći u tabeli, odakle ćemo čitati kojem broju taj alfa odgovara. E sad, podsjetimo se koji brojevi se nalaze u tabeli. Dakle, ti brojevi počinju sa 0,5 za broj 0,00 i zadnji broj je bio praktički 1, dakle približno 1, za 4,0 0,09. Ono što ovdje nas zanima je da su brojevi u tabeli između 0,5 i 1. A ako je alfa približno 0, dakle rekao sam da je 0,01 ili 0,05 ili tako neki broj u njihovoj blizini, onda tih brojeva nema u ovoj tabeli, jer je najmanji broj 0,5. Pa onda ne možemo izračunati, odnosno ne možemo dobiti, očitati broj z alfa za takve malene alfe. Zbog toga ne gledamo z alfa, nego z 1 minus alfa. 1 minus alfa je ona, ajmo reći, suprotna površina. Dakle, površina desno od z alfa. Dakle, ako je ovdje alfa, onda je ova površina jedan minus alfa. Toj površini sad odgovara neki broj, i to je ovaj z1 minus alfa, ali se sad ta površina nalazi, dakle, s krive strane, dakle, gledano je desno. I sad, koristeći se svojstvom simetrije grafa gustoće funkcije distribucije slučajne varijable, normalno distribuirane varijable, onda ćemo gledati što je sa minus z alfa. Dakle, ova površina koja je desno od z alfa, to smo isto pokazali još prije, da je ista kao i površina lijevo od minus z alfa. Dakle, to je sad ova površina. Površina desno od minus z alfa, dakle ova ovdje, će biti alfa. Pa sad imamo točnu situaciju koja nam odgovara. Minus z alfa je broj za kojeg vrijedi da je vjerojatnost da slučajna varijabla x poprima vrijednost manju od njega, a to je minus z alfa, jednaka 1 minus alfa. S obzirom da sam z alfa nacrtao ovdje, vidi se da je on manji od nule, pa je minus z alfa veći od nule. 1 minus alfa je za broj koji alfa koji je približno jednak nuli, je očito približno jednak 1. A to nama u praksi znači da će biti veći od 0,5. Pa će se taj broj naći u ovoj tabeli. Ako ga nema, baš njega napisanog, onda uzimamo onaj broj koji mu je najbliži.
ili jedan od dva ako su mu dva najbliža. Pa na primjer, ako je alfa jednako 0,0005, onda da bi našli z alfa, mi tražimo z minus z alfa. To je broj kojeg pronađemo tako da izračunamo z1 minus alfa. To izgleda da nisam napisao, pa idemo to sad provjeriti. Dakle, ovaj minus z alfa ima svojstvo da je površina lijevo od njega jednaka 1 minus alfa. Pa je taj broj jednak z 1 minus alfa. Dakle, minus z alfa je z 1 minus alfa. 1 minus alfa je broj približno jednak 1, pa ćemo ga naći u tabeli. Dakle, umjesto alfa gledamo 1 minus alfa i to je 0,9995. Sad kad pogledamo u tabelu, naći ćemo 0,99950 u tabeli, i to točno taj broj, u zadnjem stupcu i u retku koji počinje brojem 3,2. To znači da smo dobili z1 minus alfa, i to je 3,29. Z alfa, dakle prema ovome, je minus z1 minus alfa i to je minus 3,29. Pa za svaki alfa malen broj, malen u smislu približno jednak nuli, mi možemo sad ovim postupkom pronaći pripadajući z alfa i z1 minus alfa i sve što nam treba. Dakle, svaki od ovih brojeva, svaki od ovih kritičnih brojeva se onda može i dobiti iz tabele. Ako je taj broj približno jednak nuli, onda se traži ovaj broj koji kojem je indeks približno jednak 1 i z alfa onda računamo prema formuli da je z alfa jednako minus z1 minus alfa. Slično i za ove dvije vrijednosti. E sad, z alfa kao kritična vrijednost nam treba za lijevi test. Z1 minus alfa nam treba za desni test. A z alfa pol i z1 minus alfa pol nam treba za obostrani test. Primijetimo samo da je z1 minus alfa pol isto što i minus z alfa pol. Dakle, ova dva broja su po apsolutnoj vrijednosti jednaki, samo su različitih predznaka. Dakle, za lijevi test smo imali uvjet da je vrijednost testa veća od kritične vrijednosti, a to je z alfa, i u tom slučaju h0 prihvaćamo s razinom značajnosti alfa. Kod desnog testa smo trebali provjeriti, odnosno trebamo provjeriti je li vrijednost testa manja od kritične vrijednosti, a to je z1 minus alfa, i u tom slučaju vrijedi ista stvar. Dakle, h0 prihvaćamo s razinom značajnosti alfa. I kod obostranog testa
mora vrijediti da je vrijednost testa manja od Z1 minus alfa pol i veća od Z alfa pol. I u tom slučaju H0 prihvaćamo s razinom značajnosti alfa. Ako bilo što, bilo koji neki, ako neki uvijek ne vrijedi, onda naravno H0 odbijamo, ne prihvaćamo, opet s razinom značajnosti alfa, pri čemu onda prihvaćamo alternativnu hipotezu H1. To bi bio, dakle, ovaj teoretski dio što se tiče testiranja hipoteze o očekivanju normalno distribuirane varijable uz poznatu varijancu.